kako se bore za svoje živote, kako se granatiraju civili i to namjerno. I zato se sjetimo Buče, Kramatorska, Irpinja, Kijeva, Odese, svih drugih gradova koji su nastradali. Ovo je za sve te znane i neznane žrtve. Ovo je krik za njih. Za one čije priče nikad neće biti ispričane do kraja zato što su naprasno prekinute zbog nečije ludosti. I ovo je jasan poziv gradonačelniku Tomaševiću, kojemu sam poslao dopis o ovoj promjeni, da ovom malom gestom pokaže koliko je ovako ponašanje u 21. stoljeću jednostavno neprihvatljivo. Ovo je za sve njeme žrtve, ovo je za sve poginule, da poginulih više ne bude. Mir Ukrajini, slobodu Ukrajini, slava Ukrajini. Gospodine Hajduković. Pa mislim da bi to bila jedna simbolička potpora Ukrajini i ukrajinskom narodu koji trpi agresiju, da se ne mijenja ime cijele ulice, već samo ovoga dijela, da svaka korespondencija koja dolazi u Veleposlanstvo Ruske Federacije da mora pisati adresa ulica žrtava ruske agresije na Ukrajini. Mislim da bi to bio simbolička i odgovor potpore Ukrajini, Ukrajincima u Hrvatskoj, Ukrajincima koji su privremeni dom našli u Hrvatskoj, ali jasna poruka je od strane gradske vlasti grada Zagreba da nedvosmisleno osuđuje ovakve činjenice. Kada ste poslali to gradonačelniku Tomaševiću? Poslao sam jučer, dakle njemu i odboru za imenovanje, dakle koji je nadležan za imenovanje naselja, ulica i trgova, da poštujemo cijelu proceduru formalno pravno. Ali opet, ako ima volje, naći će se načina, ako nema volje, onda će se smisliti kako iz toga izaći. Odgovor nisi dobili? Pa mislim da je još rano dobiti odgovor, na ovu konkretnu inicijativu ne, a neke druge isto također ne, ali dobro, vidit ćemo. Jedno pitanje